Obilježavanje 10. septembra Dana općine Banovići počelo je akustičnom večeri s Adnanom Čelebijom, a nastavljeno bajramskim koncertom hora Ilahija Rejan i pozorišnom predstavom za djecu Vesela školska patrola. Komisija za obilježavanje značajnih datuma u povodu obilježavanja 10. septembra Dana općine pripremila je naravno bogat kulturno-zabavni program koji zajedno sa službom za stambeno-komunalne poslove i društvene djelatnosti zajednički implementiramo. Naravno, nosilac svih događanja, da kažem, u povodu obilježavanja Dana općine je KUD Litva Banovići. Mislim da je ovaj kulturno-zabavni program u povodu Dana općine sadržajan, dosta bogat i po prvi put smo zaista uključili sve i kulturne i sportske manifestacije da na najbolji mogući način obilježimo naš Dan općine 10. septembar. Programom obilježavanja Dana općine Banović obuhvaćeni su sadržaji za sve generacije. Tako će između ostalog djeca uživati u nastupu haos animatora, prisustvovati festivalom mladosti Crtati po asfaltu. Nešto stariji će moći prisustvovati večerima sevdaha, pratiti nastupe kulturno-umjetničkih društava, a ljubitelji sporta uživati u boksu, turnirima u malom nogometu i sjedećoj odbojci. Također je predviđeno druženje izviđača, lovaca, bajkera, bogata gastro ponuda, kao i svečana akademija povodom Dana općine.